Gospodine Kaliću, evo još jedno predstavljanje na zelenom tjednu 2019. u Berlinu. Tvrtka Kalić Zvonimir OPG, vi ste i vlasnik. Možete nam reći koji je ovo put u Berlinu i koji su vaši dojmovi? Evo, mi se po treći put predstavljamo na sajmu Grüne Woche. Izuzetno smo zadovoljni što i njemački, dakle ljudi iz Njemačke prepoznaju naše proizvode koji su jako ljekoviti, jako zdravi. Nosimo lijepa iskustva i pamtimo lijepe dojmove. Drago nam je što ljudi zapravo postaju jednostavno educiraniji po pitanju zdravih proizvoda i nekako su osvješteni po pitanju bitnosti i važnosti konoplje. Ovaj put smo opet u Berlinu, na godinu sigurno ponovo dolazimo. Svaki godina nam je ovaj Berlin potice za novo iskustvo i ove godine donosimo nešto novoga, nešto boljega uz neke prethodne proizvode koje su se prijavljivali, tj. Pojavljivali prethodnih godina. Evo, pratimo vaše predstavljanje ovdje u Berlinu dugi niz godina. Možete nam reći što je ove godine novo? Vidimo, ima dosta iza vas novih proizvoda. Pa evo, ove godine donosimo cirka otprilike 30 proizvoda, ali od novih možemo evo izdvojiti recimo masažno ulje, ulje za bolove, šmercenölj, možemo izdvojiti ulja za lice, za njegu tijela, sapune, imamo vam čak i CBD ulje kao koncentraciju ulja iz cvijeta konoplje, imamo tinkturu za čišćenje jetre, imamo vam svašta nešto lijepoga i novoga, donijeli smo čak i nutelu s konopljom, imamo vam med s konopljom i donijeli smo našu domaću šljivovicu s konopljom, dakle schnaps mit Hanf, imamo vam svega nečega lijepoga, svega što evo ljudi nekako prihvaćaju jako dobro i su sretljivi su prema nama i drago nam je što evo nekako to usvajaju u svoju vlastitu konzumaciju. Vi ste mlad čovjek, vlasnik ste ovoga OPG-a, odnedavno ste i magistar, možemo li reći, diplomacije. Recite nam nešto o tome. Evo, moram se pohvaliti time da sam prošle godine u mjesecu travnju završio i magistrirao međunarodno odnosno diplomaciju. Prijavio sam se prošle godine na inače natječaj za najboljeg hrvatskog mladog poljoprivrednika i moram se pohvaliti da sam evo izabran u najbolja tri mlada poljoprivrednika u Hrvatskoj. Time sam zajedno sa našim predstavnikom iz Hrvatske dao podršku u prezentaciji naših poljoprivrednih proizvoda u Briselu. Evo, draga, inače naša zastupnica Europske unije, Hrvata u Europskoj uniji, draga Marijana Petir nas je evo povela i lijepo smo se družili s njom nekoliko dana i predstavili nešto naše domaće Slavonije, a ovom prilikom ja predstavim svoju domaću konoplju iz Vrpolja, odnosno iz našeg Đakova. I recite nam za kraj koji su dojmovi, kako Nijemci reagiraju na ovaj vaš proizvod? Vrlo pozitivno, jako nam je drago što su osvješteni i što jednostavno ove godine su nekako educirani. Vjerujemo da je konoplja puno zastupljenija danas u Njemačkoj, prihvaćena je i jednostavno kupuju, to postaje svahidašnjica i jako nam je drago zbog toga i na godinu će biti sigurno još bolje. Hvala vam. Gospodine Čolić, evo vaše prvo predstavljanje na zelenom tjednu, najvećem međunarodnom sajmu poljoprivrede u Berlinu. Kuća meda Županja predstavlja proizvode od meda i lavande. Ovdje ste se ujedinili u dva OPG-a, Krešimir Čolić i OPG Daniel Čajko. Možete nam reći što izlažete i koji su vaši prvi dojmovi? Pa ovako, prvo bi zahvalio se Hrvatskoj gospodarskoj komori i Ministarstvu poljoprivrede što su nas pozvali na ovakav prestižni sajam zdrave prehrane. Prvi dojmovi su ok, velika je posjećenost, kupci su zainteresirani za naš proizvod i prvi dojmovi su ok. Vi ste se ujedinili od dva OPG-a, možete nam reći zašto i kako i koliko je to dobro? Pa evo, ujedinili smo da bi podijelili te troškove, da bi izašli na neko ozbiljnije tržište sa nekim ozbiljnijim količinama. Pokazalo se kod nas u Hrvatskoj to vrlo dobrim. Imamo bazu svojih kupaca već duže vrijeme, radimo na tome da marketinški se pokrijemo što bolje, da ljudi što više znaju za nas. Evo, to je jedan vid, zbog tog smo i došli u Berlin. Možete nam reći koje vrste medova proizvodite? Evo, mogao sam pročitati, tu se radi o cimtu i džumbiru, a također, je li to nešto novo? Pa nije novo, duže vrijeme mi već, to su zdravi dodaci medu. U biti, med je osnova, mješavine pravimo tako da dodajemo u tri vrste meda, da li cimet, džumbir, čokoladu, aroniju i čisto da podignemo neku energetsku vrijednost tome proizvodu.
Vi dolazite iz Županje, evo većina mladih ljudi ode u Njemačku za sva vremena, možemo reći. Što je vas i gospodina Čajka evo nagnalo da se posvetite ovome, neki će reći, i starom zanatu? Pa baš to što svi odlaze, ne možemo svi otići. I poanta je bila toga udrživanja, da se ojačamo, da ne moramo i mi ko svi ostali napuštati svoju zemlju. I uspjeli smo u tome. Što se tiče Hrvatske, radimo dobar posao, već je to prešlo u neku ozbiljniju granu, profesionalnost. Evo sada nadamo se nekom ozbiljnijem poslu, možda i van granica Hrvatske. Recite nam, koji su vaši dojmovi, evo peti dan je sajma, kako reagiraju Nijemci i svi drugi, Berlin je multikulturalni grad, kako, što vas pitaju? Pa zainteresirani su, za med su općenito zainteresirani, zanima ih prvo šta taj proizvod, čemu služi, da bi oni poboljšali svoje zdravlje, i izgleda da jako drže do zdravlja i evo, pokušavamo im tu objasniti svrhu meda, općenito pčelarstva i meda i pčelinjih proizvoda. Nemamo mi samo med, mi u ponudi imamo matičnu mliječ, propolis, cvjetni prah. Znači, zaokupili smo cjelokupnu proizvodnju svih pčelinjih proizvoda. Prvi ovo nastup, vidim po vama da ćete doći na ovaj jubilarni sljedeće godine kada je Hrvatska zemlja partner. Naravno, evo, očekujte nas i do godine. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Gospodine Krznarić, evo vi i brat Krešimir, vi ste Domagoj, prvo predstavljanje na Zelenom tjednu, najvećem poljoprivrednom sajmu u svijetu, Zeleni tjedan 2019. Možete nam reći, evo, kako ste se odlučili da dođete na ovo prvo predstavljanje? Evo, nakon dugo godina razvijanja proizvoda, konačno smo odlučili da dođemo na ovaj sajam, zato jer imamo novi zanimljivi proizvod, koji je zanimljiv ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu. Riječ je o čajevima u piramidalnim vrećicama, što je novi trend u svjetskoj proizvodnji čajeva. Trenutačno možda u svijetu je 30 strojeva koji rade takve čajeve u piramidicama, jedan je kod nas u Hrvatskoj. Zato smo i došli ovdje da malo prezentiramo domaću proizvodnju, hrvatsku proizvodnju hrvatskih čajeva. Eto, za sad smo zadovoljni. Dobra zainteresiranost vlada, zatim ljudi su znatiželjni, ljudi probaju naše čajeve i jako su zadovoljni. Nadamo se da ćemo uskoro sklopiti neke nove distribucije tu na području Njemačke, naravno i cijele Europe, i to je jedan od razloga zašto smo i došli ovdje, prezentirati naše proizvode i eventualno sklopiti neku novu distribuciju van naše Hrvatske. Evo, ja ću nabrojati samo neke od čajeva koji su u paleti iza vas da se vi ne okrećete. To su Adria T, Bronhitiko, Mršavko, Katarko, Smirko, Kolestorko, Erotik, Ježučko. Kako im samo dajete ova egzotična imena? Pa zato, evo, dali smo da svako, naravno, može razumjeti o čemu je riječ. Da je riječ o čajevima za rješavanje nekih problema koje imaju, zdravstvenih problema koje imaju ljudi. Tako da im približimo, dali smo im takve umanjenice imena radi lakšeg sporazumijevanja sa korisnicima čajeva. Dolazite iz Koprivnice, tamo, koliko znam, imate jednog mladog i perspektivnog gradonačelnika koji je poznat diljem Hrvatske, koji dosta ulaže u sam grad Koprivnicu. Tamo je Mihajl Jakšić. I vi ste mladi ljudi i poduzetnici. Možete li nam reći kako ste se odlučili uopće za ovaj posao?
Pa evo, mi smo prije 18 godina počeli ovu priču s čajevima, počeli smo naravno sa manjom proizvodnjom, nekakvih 100 kila početne, da bi sad došlo na 4,5 tone. Naravno, dugogodišnja tradicija unutar familije sa sakupljanjem bilja, prerada bilja i naravno prodaja, odlučili smo da se ostanemo doma u Hrvatskoj i da radimo, razvijemo hrvatske proizvode, hrvatski brend koji će biti danas, sutra poznat u svijetu. Iz Slavonije ljudi idu van u Njemačku. Kakva je kod vas situacija u Koprivnici? Izgleda da ste vi malo stabilniji. Koprivnica je poznat grad po tom, po jakom gospodarstvu. Hvala Bogu, imamo velike industrije u Koprivnici koje zajedno surađuju sa malim industrijama. Naravno, uz veliku industriju ide velika i znanja nova, pa se prenos znanja vrši između nas malih i njih velikih. Kompletni tak, uglavnom poduzetnička klima vlada dobra za razvoj poduzetništva u Koprivnici, naravno u cijeloj Podravini. Jeste li vi jedini u Hrvatskoj koji imate te mašine za trokutaste čajeve i možete li nam reći kakve su prve reakcije, evo, Njemaca, njih je najviše ovdje na ovom sajmu u Berlinu? Da, mi smo prvi proizvođači čajeva u takozvanim piramidalnim vrećicama u Hrvatskoj, čak i u ovom dijelu Europe. U Njemačkoj ih ima jedno par strojeva, ali naši čajevi su specifični samo zato jer unutra ide isto bilje koje ide u standardne rinfuzne čajeve. Znači, ne ide mljeve, nego sjeckano bilje. Mi nije samo da smo kupili stroje za piramidalno pakiranje vrećica, nego smo i dodatne strojeve za sjeckane bilje, prosijavanje bilje isto tako kupili da bi prilagodili taj novi dio proizvodnje tim novim vrhunskim čajevima. Njemci obožavaju čajeve, samo trebate dobru reklamu i dobru priču. Tako je, Njemci su davno poznati da vole čajeve. Čajna industrija je kod njih jako razvijena. Uglavnom dolazi ta industrija iz azijskih zemlja, ta tradicija ispijanja čajeva. Zato mi sad pokušavamo približiti naše domaće ljekovite čajeve. I koliko ste uspjeli, evo, peti je dan sajma? Pa evo, za sad zadovoljni smo i prodajom i zainteresiranošću. Sklopili smo neke nove, nadamo se, buduće kontakte za neku daljnu distribuciju u Njemačkoj, naravno i u cijeloj Europi. Evo, ovdje na sajmu ste vi, Krešimir i Domagoj braća. Da li ima žena uključeni u ovaj biznis? Da, svi zajedno, cijela familija ovoga pomaže. Znači, od najstarijih članova, bake, djedova, mame, tate, supruga, do najmanjih ovoga. Svi pomažu koliko mogu u svojim sposobnostima, ali uglavnom brat i ja vodimo cijeli dio proizvodnje. On je više zadužen za proizvodni dio procesa, dok ja sam više zadužen za marketing, dizajn, prodaju i razvijanje vele trgovine i distribucije. Dolazite i sljedeću godinu kada je Hrvatska zemlja partner? Da, naravno, dolazimo sljedeće godine. To je, već sad imamo planu, možda će malo drugačiji izgled našeg štanda biti, malo ćemo se prilagoditi. Ipak nam je ovo prvi put, pa još učimo na što Njemci najviše reagiraju, što više vole, tako ćemo se sljedeće godine i pripremiti. Evo, imate interesantna pakiranja, otisnute su, možemo reći, prave umjetničke slike. Da li je to slučajno? Da, ne, nije to slučajno. Znači, ovo je naslikao slikar Ivan Andršić iz Koprivnice, on je akademski slikar na IVE. I tako da smo prilagodili automatski ne samo vrhunske proizvode čajeve unutra, nego i umjetnost. Spojili smo umjetnost sa poslom i tradicijom koja je vlada u Podravini godinama, to je zapravo stoljeće. Znači, branje ljekovitog bilja plus naivna umjetnost, po čemu je Hrvatska zapravo i poznata u svijetu u povijesti umjetnosti, o naivnoj umjetnosti. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Gospodine Jakubek, evo, prvo predstavljanje u Berlinu na Zelenom tjednu 2019. najvećem međunarodnom sajmu poljoprivrede u svijetu. Vi se predstavljate pod imenom Pčelarstvo Jakubek, vi ste i vlasnik Zdenko Jakubek. Možete nam reći što ste donijeli u Berlin i što ste predstavili svih ovih dana, evo, ovoj velikom broju ljudi koji su posjetili sajam? Pa evo, ovo je cjelokupni naš asortiman trenutni, koji smo ovdje predstavili. Mislimo da ćemo sljedeće godine donijeti još više, još veći broj asortimana koji ovdje naši dragi Njemci traže. Ovdje smo se iznadili jednom velikom prodajom i mogu reći
Još nisam bio na ovolikom velikom sajmu. Koje ste medove ponudili u Berlinu ove godine, evo, u stvari na ovome prvom predstavljanju? Pa imamo med od bagrema, cvjetni med, med od kestena, onda med od uljene repice, koji naravno dosta traže u samoj Njemačkoj. Tu je, imamo suho voće u medu, medeni miks, znači to je jedna naša receptura po kojoj radimo. I tako. Koje su reakcije, ajmo reći opet u prvom redu, Nijemaca? Oni obožavaju i med. Naravno, obožavaju med, ali uvijek nešto što dolazi iz Hrvatske, to im je onako upečatljivo. Ne samo što budu tamo na ljetovanju, već i da ostave neki trag i ovdje kada kupe nešto. Nastupate? Da bi bilo im još više to u sjećanju. Nastupate na zajedničkom štandu grada Novske, prezentirate i općinu Novsku. Možete nam reći koliko su vam oni pomogli u ovom prvom predstavljanju? Pa iza ovoga svega leži pomoć od grada Novske i Hrvatske gospodarske komore, koja je, nam je omogućila da dođemo ovdje na sajam. A pošto ćemo sljedeće godine biti, bit ćemo ovdje kao partneri i imat ćemo veći izloženi sam objekat sajma, onda ćemo moći se pokazati u još boljem svjetlu. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa. Gospodine Bukvić, evo također prvo predstavljanje na Zelenom tjednu, najvećem poljoprivrednom sajmu u svijetu, Grüne Woche 2019. u Berlinu. Vi, evo, vidimo pored vas, predstavljate pčelarsku udrugu Metvica iz Novske, također na zajedničkom postavu od Novske. Možete nam reći koliko je ovo pčelara? Vidimo na svakoj skoro teglici drugo ime. Pa evo, da, ja sam ovdje i predstavljam 15 pčelara koji predstavljaju svoj med ovdje, ispred udruge. I naša udruga broji 156 članova, dolazimo iz Sisačko-moslavačke županije i u Sisačko-moslavačkoj županiji najbrojnija smo udruga. Imamo 10.000 košnica i proizvodimo poprilično meda. Što je, koje ste sve vrste predstavili ove godine u Berlinu, odnosno na ovome prvom predstavljanju? Pa ovdje imamo, znači, cvjetni med, bagremov med, med od Amorfe, Lipov med, kestenov med, šumski i med od Metvice. 7 vrsta meda smo danas predstavili ovdje u Berlinu. Kažete 150 je pčelara u ovoj udruzi, zasigurno jedna velika brojka. Što vas to udružuje? Da li je teško danas opstati na tržištu ili imate i neke pogodnosti kada ste svi skupa? Pa borimo se. U svakom slučaju teško je, konkurencija je velika, cijene meda su na veliko jako niske, ali pokušavamo dobiti što bolju cijenu za naš med. Med je prilično kvalitetan, što i potvrđuje analize koje obavljaju se i u Hrvatskoj i kad dajemo med na ocjenjivanje. Prošle godine imamo zlatnu pčelu Topuskom, to je manifestacija naše županije. Od 36 uzoraka imali smo 19 zlata i naši pčelari su osvojili svi 5 zlatnih pčela u 5 kategorija. Znači imali smo i šampiona ocjenjivanja, a također i pojedinačno sve vrste meda, znači bile su zlatne, osvojeno zlato. Grad Novska vam je pomogao da dođete na ovom zajedničkom postavu prvi put u Berlin, naravno uz pomoć Hrvatske gospodarske komore. A evo pored vas vidimo cvjetni med, lipov med, kestenov med, šumski med, med od lipe. Po čemu se razlikuju osim po ovim imenima? Koji je najbolji, da drugačije pitamo? Pa zavisi. Recimo meni je konkretno najbolji kestenov med, ali masa ljudi kestenov med ne voli zato što je on gorak. A sad za djecu je najbolji bagremov med, on je onak prilično blag, dok je Amorfa opet ima svoj karakterističan okus, lipa svoj, cvjetni, tu je pomiješan med od komplet cvijeća,
sa livade i zavisi od osobe. Vaša udruga je ovdje u Berlinu nastupila pod nekim, ajmo tako reći, pod malim motom. Okupljate pčelare, promičete med kao ljekovitu deliciju, štitite i promičete gospodarske i ekološke interese, čuvate okoliš i biološke raznolikosti. Uspijevate li to sve doista? Pa je. Znači, prvo je naše okupljanje. Brojna smo udruga i držimo se zajedno i tako da smo zadovoljni što okupljamo toliki broj pčelara. Normalno, pčela je u prirodi, bez pčele ne bi bilo ni nas, ni prirode, i ona obavlja svoj dio posla. Mi pomažemo njoj, ona nama, i to je jedna simbioza između pčele, prirode i nas. Nisam čuo, možda ste nam rekli koliko vam grad Novska pomaže. Pa grad Novska jako prati našu udrugu i pomažu nam u svim pogledima. Znači, dosta nam pomažu. Prate nas, evo i sad radi se jedan projekt za udrugu, punionicu meda. Ako uspijemo dobiti tu punionicu, bit će nam i lakše izaći na tržište. Znači, budemo plasirali med u teglicama i budemo postigli višu cijenu. Gospodine Damire Bukić, hvala vam. Evo, vidimo da je pčelarska udruga Metvica iz Novske vas odabrala da ih zastupate u Berlinu na prvom predstavljanju. Evo, vidimo, to ste odlično napravili. Pa je, ja evo prvi puta sam ovdje kao predstavnik, a iduće godine vidjet ćemo. Pčelari su naši, ko bude htio može doći predstavljati naselje. Hvala vama. Vi ste i predsjednik udruge. Je, ja sam predsjednik i udruge naše, a i zajednice udruga Sisačko-moslavačke županije. Znači, i našu zajednicu jednog dana možda budemo predstavljali. Dobro je da ste nam i to skromno rekli, skoro smo i završili razgovor, a da nismo znali da ste predsjednik udruge Metvica. Sve najbolje vam želimo. Hvala vama. Gospodine Došlović, evo OPG Došlović, Lavanda, prvo predstavljanje na Zelenom tjednu u Berlinu 2019. Možete nam reći, evo, što ste predstavili, u stvari, što se može predstaviti od proizvoda od Lavande na ovom širokom njemačkom tržištu? Evo, hvala lijepa, pozdrav svima. Kao što ste rekli, ja sam Ivan Došlović, nositelj sam OPG-a i pod brendom Došlović Lavanda. Na prvi put smo na Zelenom tjednu, jako smo oduševljeni sa velikim brojem posjetitelja, sa samom organizacijom, i predstavljamo suvenirski program od Lavande sa raznim mirisnim vrećicama na koje nudimo sve vrste logotipa po želji kupca. Nudimo razne mirisne košarice, razne mirisne pakete, eterična ulja, mirisne svijeće, to je sve što kupac zažali od Lavande, mi smo u mogućnosti to ponuditi, i želja nam je i cilj za Berlin da sklopimo posao sa turističkim zajednicama, suvenirnicama i svakako hotelima. Možete nam reći, evo, vidimo neke od proizvoda pored vas, imate lavandu, imate pakiranja doista koje se ne bi mogli postidjeti na ovom berlinskom i njemačkom tržištu, a imate i ulje od lavande. Tko je sve uposlen u ovoj vašoj tvrtki OPG-u i koliko imate paletu proizvoda? Da, imamo stvarno lijepe pakete i možemo se ponuditi cijeloj Europi. Uposleni smo obiteljski, dosta radimo i naporno i dosta radimo, ali zadovoljni smo. Radite, znači, eterično ulje i hidrolat lavande, mirisne jastučiće punjene lavandom i ovo što ste spomenuli, vrećice lavande s logom. Da li je to doista interesantno za ovo njemačko tržište? Koji su vaši dojmovi ovih prvih 5 dana? Ovi prvih 5 dana su dojmovi jako veliki, to jest iznad svih očekivanja. Kupci su prepoznali proizvod, prepoznali su kvalitetu, a što smo pričali o vrećicama lavande, jedan veliki cilj, što je već dio velikih poznatih hotela kao što je Falksteiner, za koje radimo, i Bertanide i ostali broj, su jako zadovoljni, jer šta mi nudimo i šta nam je cilj? Cilj nam je da hotel prepozna tu našu priču o lavandi, da na vrećicu lavande može
zatražiti svoj logotip i kad gost odlazi iz hotela da dobije poklon kao mirisnu vrećicu lavande sa logotipom hotela u kojem je boravio, da ga počira na lijepe i provedene dane u tom hotelu. Evo vidimo, imate doista pristupačne cijene, te jedna vrećica za 1,5 euro plus jedna gratis, to je, možemo reći, za Nijemce pravi izazov. Pa da, radi se o tome da malo i privučemo kupce, da ju upoznamo s tržištom ovoga. Svi vole i kupiti, ali svi vole i dobiti. Isključivo se bavimo veleprodajom suvenira, znači veleprodajom suvenira od lavande, i imamo pristupačne cijene i omjer, i znači omjer i kvalitete i cijene. Tako i za hotele i za sve ostale. Odakle sirovinu nabavljate? Imamo svoja polja lavande, s time da sad već imamo kooperaciju i sa Istrom i već dogovaramo kooperaciju i sa Slavonijom. Vi ste također, evo, mlada generacija, ovaj vas je biznis i zadržao u Hrvatskoj, ne pomišljate odlazak van negdje u Njemačku, u Irsku? Pa poštivamo sve zemlje, cijeli svijet, volimo svoju državu, volimo svoju Hrvatsku, ostali smo, borimo se, vidio sam ovoga u toj lavandi budućnost, i dok god je ovako i dok god imamo snage i volje i zdravlja, borit ćemo se, radit ćemo, ostat ćemo u Hrvatskoj, ali svakako plasirat se na tržište Europe. Ovo je lijep primjer, evo možda prvi put vidimo da je jedan grad potpomogao ovako tri svoja proizvođača kao grad Novska, zasigurno osjetite li vi tu potporu? Da, što se tiče samog grada Novske, ovoga i našeg gradonačelnika Marina Piletića i sve ovoga uz njega ostale, osjetimo veliku potporu, uvijek nas prate, kad god zatražimo sastanak, prime nas, i kad isprezentiramo gdje želimo ići na sajem, uvijek nas potpomažu i uvijek nas subvencioniraju. Velika hvala gradu i uvijek su tu za nas. Eto, hvala i vama da ste se prezentirali ovako odlično u Berlinu 2019. Evo, hvala i vama što ste nas intervjuirali. Hvala. Gospodine Pribetić, evo vi i vaša tvrtka Kremalat iz Poreča drugi put se predstavljate na zelenom tjednu u Berlinu, najvećem sajmu poljoprivrede. Evo, već imate i neka iskustva, no kako je ove godine? Evo, peti dan je sajma, radite punom parom. Evo, čini nam se da ima malo više posjetitelja nego prošle godine. Odaziv je dobar, roba se prodaje, tako da smo zadovoljni. Što ste ponudili ove godine? Evo, imamo iza vaših leđa, vidimo velike frižidere sa kolačima. Ove godine ste i sladoled dopeljali u Berlin. Jesmo, jer Njemci su veliki potrošači sladoleda, pa smo odlučili to donijeti. Koje vrste imate kolača i sladoleda? Imamo sladoled svakakvih vrsta, od čokolade, od napravljen od voća bez laktoze i tako. Imamo pralina od preko 30 vrsti. Da li vas se neki još sjećaju od prošle godine? Da, dolaze neki od prošle godine. Recite nam, ovo je vaše obiteljsko OPG, da ga tako nazovemo, koliko imate uposleni, da li ste se proširili i kako je ovo tržište Europske unije za vas, gdje je danas Hrvatska, isplati li se raditi? Za nas je tržište Europske unije jako dobro, jer mogu se prodati proizvodi, kako bi rekao, više klase i skuplje za ljude boljeg imovnog stanja, kako bi rekao, ne. Pokrivate li Hrvatsku velikim dijelom s vašom robom? Pa da, ali većinom se sve to bazira samo na sezonu. A van sezone? Pa van sezone idemo na božićne sajmove po Europi i ovako nastupamo po različitim sajmovima tamo do Uskrsa, dok ne počne sezona kod nas. Da li imate neke poslovne kontakte, odnosno tvrtke koje nabavljaju od vas proizvode tijekom godine? Možda. Tijekom godine, da li surađujete s nekim koji je vaš stalni uvoznik? Da, da, imamo i to. Radimo i veleprodaju i maloprodaju. S kime surađujete? Koliko su Nijemci, evo, konkretno njih je najviše ovdje zainteresirani za vaše proizvode? Pa evo, kupuju neki hoteli pralina od nas. Sad ćemo početi u Njemačkoj sa tortama, sladoled još nismo. I
I to je jednostavno, jel, da jedna torta dođe iz Poreča, na primjer, u Berlin? A imamo sve organizirano, transport na minus režimu, tako da nije problem. Sljedeće godine opet dolazite? Da, doćemo i sljedeće godine. Hvala gospodine Pribetić i puno uspjeha. Hvala vama, pozdrav svim Hrvatima u Njemačkoj. Gospodine Luka Dil Zadro, evo vi ste predsjednik uprave Dalmacija Split d.o.o. Prvo predstavljanje u Berlinu na Zelenom tjednu 2019. Možete nam reći što ste predstavili ove godine i ko je došao u vašem timu? Pa evo, prvo hvala što ste nas htjeli intervjuirati. Došlo nas je, evo, kolegica tu iz marketinga, došla je šefica za vinski dio, i dvoje dečki iz prodaje, jedan iz financija i ja tu da sam, ajmo reći, glavni zaduženi ako dođu ozbiljni uvoznici kako bi ih mogli primiti i odmah dogovoriti na licu mjesta. Ovo je naše prvo pojavljivanje na Grunewoche, vrlo smo zadovoljni, ima jako puno kvalitetnih ljudi, puno smo i uvoznika pozvali da dođu i da nas ne degustiraju na licu mjesta, zato smo i donijeli cijeli naš asortiman, znači od vina, naše kvasine, pipi soka i cijeli portfelj alkoholnih pića. Tako da sve je tu što imamo kako bi naši potencijalni uvoznici i zainteresirani partneri mogli probati sve na jednom mjestu. Spomenuli ste alkoholna pića, bezalkoholna pića. Što najviše ovdje ide? Što je najveći interes Nijemaca? Oni su najveći posjetitelji ovoga sajma. Pa evo, ja bih rekao da tko god je bio u Hrvatskoj i kad je vidio naš štand, prvo što traži Pelinkovac, jer očito je, kad je bio u Hrvatskoj su mu konobari to ponudili kad bi bio negdje u restoranu. Baš vidi se da je Pelinkovac jako prisutan. Druga stvar je votka koju, pretpostavljam, ljudi vole pit, a na cijelom sajmu je imaju samo Rusi i eto mi naše smo došli prezentirati, tako da votka ide jako dobro. A ostalo isto zanimljiva travarica koja je uz Pelinkovac naš, ajmo reći, najzahtjevniji proizvodni proizvod za napraviti i ljudi osjete da su to prave trave u proizvodu. I da je to stvarno, ajmo reći, jedan kvalitetan proizvod koji je rijetko gdje se može popiti. A što se tiče drugih stvari, recimo, iznenadilo me kako za vino nisu toliko zainteresirani, barem što se tiče sajma, dok recimo pipi se jako dobro pokazao, iako eto ime je malo čudno za njih, ajmo reći smiješno, ali tu kad im ponudimo da ga probaju i nakon probanja shvate kako je to zapravo jedan jako dobar i kvalitetan sok i nakon toga u 99% slučajeva su kupili bočicu ili dvije i nosili kući. A kada se vratimo u naše hrvatske prilike, vi ste nova firma Dalmacija Vino Split d.o.o. Prije je također postojala jedna tvrtka. Imate li vi nešto zajedničko? Pa, tvrtka postoji 70 godina. Prije 3 godine je eto došla na prodaju gdje se moja obitelj odlučila je kupiti. Mi smo zapravo preuzeli brendove i ime, tako da to je jedina povezanost. Otvorili smo novu firmu koja je vrlo sličnog imena, Dalmacija Vino Split. Tako da to je nova firma u kojoj mi poslujemo zadnjih 3 godine i u kojoj su svi brendovi od stare firme koja, eto sad su ti brendovi već skoro 70 godina.
Evo malo uvod ovog razgovora, kazali ste nam da počinjate ponovo graditi neke mostove prema Njemačkoj koji je prije bilo, možemo reći, zavidno. Je li težak to posao? Pa težak je posao zato jer se ta reputacija uništila kroz godine, gdje je Dalmacija vino stvarno jako puno prodavala na njemačko tržište, ali jednostavno naši prethodnici su to eto na nekakav možda neprofesionalan način udaljili od Njemačke i sada mi to moramo vratiti povjerenje uvoznicima da smo nova firma, novi vlasnici, novi proizvodi, nove mlade snage iza svega toga. I da se borimo da prodamo nazad u Njemačku, jer vjerujemo da tu ima prostora za nas. I eto, puno ljudi nas je pilo tu, zašto ne bi ponovno. Sudjelovali ste u gradu Berlinu i na jednoj večeri gdje su se predstavili hrvatski vinari pod pokroviteljstvo, možemo reći, Hrvatske gospodarske komore. Došli su mnogi uzvanici koji su povezani sa vinom, alkoholnim pićima i ovim što vi nudite u Berlinu. Koliko ste bili zadovoljni tim susretom? Pa bili smo jako zadovoljni. Kolege iz HGK su uspjeli organizirati da čak i njemački uvoznici sjede za našim stolom, pa čak i novinar iz Deutsche Welle, tako da nakon degustacije različitih vina, pa i naših, smo imali vrlo konkretne razgovore s ljudima, čak smo eto i jedan intervju za Deutsche Welle odradili jučer, tako da vrlo smo zadovoljni kako su to kolege iz HGK odradili. Prvo u Berlinu predstavljanje, nadamo se da nije zadnje. Koliko ste zadovoljni i vidimo li se sljedeće godine? Naravno, tu smo zapravo da se i pripremimo za sljedeću godinu, gdje smo zemlja partner i gdje ćemo jednu veliku halu imati samo za nas. I ove godine smo tu da eto malo opipamo sve, da vidimo kako to funkcionira i za sljedeće godine ćemo stvarno biti spremni 100% da se u punom jeku pokažemo. Mlad ste čovjek, evo predsjednik uprave već, da li je to jedan odgovorni zadatak? Naravno da je, ja sam treća generacija u obitelji, dida je kupio firmu i mene poslao u vatru, ajmo reći, da se dokažem, i eto, ja se moram dokazati obitelji kako na pravi put staviti firmu. Hvala vam i puno uspjeha. Hvala vama. Gospodine Đaniću, evo još jedno predstavljanje na zelenom tjednu, najvećem sajmu poljoprivrede 2019. u Berlinu. Prvo, koje je ovo vaše predstavljanje? Zasigurno, jeste li namirili puno desetljeće ili više? Ja mogu slobodno reći, pozdrav vama, vašim svim slušateljima, čitateljima, gledateljima i svi vašoj cijenjenoj publici koja vas prati. Mogu slobodno reći da je ovo meni, odnosno firmi Đanić obrt za tradicionalnu proizvodnju i poljoprivredu iz Podgorača, 14. godina da se ovdje nalazimo u Berlinu na sajmu Grüne Woche. Znači, najstariji izlagači koji uzastopno dolaze svake godine. Eto, kad smo se upoznali, bili ste najmlađi. Gospodine Đaniću, recite nam što je u ovih 14 godina se promijenilo u tvrtki Đanić. Evo, imate jednu drugu paletu, imate drugu ponudu, imate veliko iskustvo na ovome, pogotovo u Berlinskom sajmu. Kako funkcionira sve? Pa ja mislim, još uvijek se osjećam jako mlade, tako da što se tiče toga, još sam uvijek pionir ovdje. Što se tiče u ovih 14 godina, jedno veliko iskustvo i drago mi je, evo, nakon 14 godina ponovo se Hrvatska vraća u jednom ljepšem izdanju. U ovih zadnjih dosta godina u slabom zdanju smo se pokazivali, vrlo malo izlagača, ovaj puta evo, mislim 15, 16, 17 izlagača iz Hrvatske, što mi je osobno drago da ljudi počinju prepoznavati ovo, ali znači i institucije koje trebaju se uključiti, osim komore i ministarstva, tu su i županije, gradovi i općine koji morali bi sufinancirati odlazak svojih proizvođača na ovakav jedan sajam, jer ovo je vrlo, vrlo skup sajam. Ali možemo reći da je ovdje danas ne Berlin, ne Njemačka, nego ovdje pola svijeta prođe i izlagači koji jesu su ovdje. Tako da sigurno u svakom slučaju samim time i mi koji smo ovdje došli iz Hrvatske želimo se prezentirati u najboljem tonu, u najboljem jednom izdanju. Tako smo i mi ove godine, evo,
Prije negdje 2 mjeseca smo bili u Parizu na jednom sajmu, Sijalu, gdje smo predstavili 6 paletu od 6 premium proizvoda. I evo, ovo je naš drugi svjetski sajam na kojem ćemo se prikazati naši 6 premium proizvoda, a to je šljivica 5 godina stara premium i premium pakiranje, medica, viljamovka, 2 put destilirana loza, barik, višnja i borovnica. Neki, evo, moramo vam reći, na sajmu su se i pohvalili da ste im pomogli zahvaljujući vašem iskustvu, koji su se prvi put ove godine predstavili u Berlinu. Zasigurno vaše iskustvo je dobro i njima došlo. Pa naravno, svi smo mi, kad dolazimo ovdje, ne predstavljamo sebe, nego predstavljamo prvenstveno Republiku Hrvatsku, i tako se moramo i ponašati u svijetu Europe i dalje, u daljem svijetu moramo zajednički, svi koji nalaze na nekakve barijere koje smo mi možda prošli, odnosno vjerujem da je to i za nas, smo sigurno tu na raspolaganju da pomognemo sa svojim iskustvom i nekim novim izlagačima, pogotovo koji po prvi puta dolaze i sustreću se sa nekim novim, možemo reći, barijerama papirologije, birokracije, koja nikad nije lagana, ali evo, nažalost, ljudi upadnu nekad u neke manje probleme, i evo, uvijek uspješno se riješi, i drago mi je da smo svi ovdje kao jedna ekipa, kao jedan tim, onaj, kao evo, jučer, nažalost, rukometni, gdje smo ovoga u svakom slučaju nesretno izgubili, ali mi ovdje mislim da ćemo svi sretno i pozitivne ocjene ovog sajma ponijeti. Ja prije svega se mogu zahvaliti Hrvatskoj gospodarskoj komori, koja u svakom slučaju, i Ministarstvu poljoprivrede, koji u svakom slučaju su zajednički ovo organiziraju. Pogotovo sljedeće godine, kad je Hrvatska zemlja partner, mislim da mora biti, pa čak i evo naša neka iskustva, znamo da i u komori i ministarstvu ljudi se mijenjaju, i neki koji su u organizaciji nisu posjetili do kraja cijeli sajam i vidjeli bili, pa možda neka i naša iskustva, neke sugestije, ajmo reći što bi bilo dobro, što bi bilo bolje, u biti od ovoga još šta se može. Zemlja partner nije mala stvar, što nas očekuje 2020. godine, što u svakom slučaju se nadam da će se Hrvatska predstaviti u jednom lijepom, velikom izdanju i da će biti jako puno firmi iz Republike Hrvatske, i da će tu biti onaj predstava turizma, nogometa, kontinentalnog turizma, mislim, i proizvodnje, ono što mi radimo u Hrvatskoj, što imamo najbolje. Gospodine Đaniću, 2020. Hrvatska je zemlja partner, vi slavite jubilej, 15 godina dolazite opet u Berlin. Da li ste još uvijek najveći proizvođač ove domaće rakije? Prijašnjih godina to ste bili. Pa gledajte, u svakom slučaju da jesmo, to pokazuju brojke proizvedene rakije u Hrvatskoj. To pokazuju, odnosno, mi se ne mjerimo sa tvrtkom Badel, Maraska, Dalmacija vino, to su već veći jedni proizvođači, ali od malih proizvođača smo sigurno najveći proizvođači u Hrvatskoj. 27 ljudi zapošljavamo, moram reći da smo rasprostranjeni po čitavoj Hrvatskoj, Zagreb, Rijeka, Poreč, Zadar, Split, tu su naša predstavništva, skladišta, znači cjelokupnu onu jednu lepezu imamo, vlastitu distribuciju, i čini nam negdje skoro 40% proizvodnje i izvoz. Znači, cijela priča je posložena da jednostavno u Hrvatskoj, u Slavoniji se može živjeti bolje nego što nas trenutno mediji propagiraju i propagiraju ovu bijelu kugu, kako ju nazivamo, odlazak naših mladih ljudi sposobnih u zemlje Europe. Ja evo dolazim godinama, ali uvijek se vraćam doma, jer uvijek je doma najbolje, najdraže. I evo, i poziva na ovaj način, Hrvatska je zemlja budućnosti, sigurno bolja nego raditi na zapadu u nekim drugim obimima, i poziva, ajmo reći, takozvane gastarbajtere da se počnu pakirati stvari i kapitale ulagati u Hrvatsku, jer Hrvatska je sigurno, vidimo, u budućnosti zemlja koja ima prosperitet i u poljoprivredi i u kontinentalnom turizmu, a u morskom turizmu da ne govorimo. Mislim da nemamo tu konkurencije, apsolutno, niti Grčka, niti Turska, niti ove ostale neke zemlje. Daleko ste najstariji izlagač po broju nastupa, gospodine Đaniću, na ovome zelenom tjednu u Berlinu, u Njemačkoj. Možete nam reći što vas Nijemci pitaju, što je to u Hrvatskoj, pa mladi odlaze, ili ih to ne interesira?
A gledajte, to su sad stvari koje ja ne bi ulazio, ne bih htio komentirati, ali Njemci su oduševljeni sa našom zemljom. Njemcima je Hrvatska top destinacija, naše more je top destinacija. I nije mi jasno uopće što se događa. Plaće u Republici Hrvatskoj polako, ali sigurno rastu i idu prema gore. I čujte, sigurno da je lakše raditi kod kuće nego biti tuđa najamna radna snaga u stranom svijetu. Recite nam ovo zbog čega smo ovdje, jeste li plasirali nešto robe ove godine na njemačko tržište i kakvi su vaši dojmovi ove godine? Da li ste zadovoljni posjetom sajmu i vašim učinkom? Ma gledajte, sigurno da jesmo i evo, dogovaramo i neke nastupe još u Njemačkoj za 2020. godinu, odnosno 2019. godinu. Imamo neke dogovore još za izvoz, a dojmovi su s ovog sajma, mogu reći samo, iz godine u godinu, svake godine sajam sve bolji, grine voke i bolje organizaciji što se tiče Republike Hrvatske i određenih institucija koje to, znači, moram ponovo pohvaliti, to je i komora i Ministarstvo poljoprivrede i nadam se da će sljedeće godine još biti bolje i da ćemo se predstaviti u pravom tonu i pravom svjetlu sa svime onim što imamo mi lijepoga kod nas u lijepoj našoj Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Hvala vama i svim vašim slušateljima, gledateljima i čitateljima. Gospođo Natalija Županić, evo tvrtka Alka Prone, još jedno predstavljanje na zelenom tjednu u Berlinu na najvećem poljoprivrednom sajmu 2019. Koje je ovo vaše predstavljanje u Berlinu, da tako krenemo? Pa dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Pa evo, to je već naše 7. predstavljanje ovdje na ovom lijepom sajmu Grine Vohe, jel, u Berlinu. Možete li nam reći što ste ove godine predstavili u Berlinu? Evo, iz godine u godinu povećavate vašu paletu proizvoda, a i Njemci vas već prepoznaju 7. put, nije malo. Pa da, zbog toga smo naročito sretni što nam se vraćaju. Svi nam se vraćaju i kupuju još više, baš traže naš brend Alka Prone i dolaze nam stalno kupovati još veću količinu. Sad smo još uveli i koktele sa našim proizvodima, hrvatske koktele, jedna hrvatska inačica. Što se sve krije iza ovoga imena Alka Prone i odakle je još jednom podrijeklo ovoga imena? Alka Prone, firma je Kapronca, što znači i Koprivnica. Možda sam ja živjela u Mađarskoj, a Mađari kažu, jesam bila direktor kontrole kvalitete prve hrvatske tvornice Vegete, a Mađari kažu za Koprivnicu Kapronca. I tako smo osmislili taj naziv Kapronca i onda alkohol i Kapronce. A opet je neka poveznica sa Al Caponeom, samo što mi plaćamo porez. I koji su to proizvodi? Možete li nabrojati neke? Evo, imamo biljne likere, vidimo voćne likere, smokvica je tu, šljivovica, Julijana, Kruškovac. Julijana je sigurno po vašoj kćerki. Nije, ona je Ana Marija. A nije, ono, bez Juliške, Kruškovce i Šljivovice, to se zna da je to nešto tradicionalno što je već godinama tu. Poširili smo, pa imamo zaista veliku paletu proizvoda od čokoladnih, tri vrste crne čokolade u francuskoj kremi, bijela čokolada s kokosom u francuskoj kremi s domaćim viskijem i bakardijem, crvena fantazija, višnja maraška, borovnica, teranino od istarskog crnog vina terana, zatim imamo limoncello, naranđu i grape sa naših otoka koji su spravljeni po jednoj staroj, 120 godina staroj sicilijanskoj recepturi. Pa zatim imamo naravno ove jače malo, šljivovicu, rakiju od Dunje, viljamovku, pelinkovac, zaista veliku paletu proizvoda. Dobar ste poznavatelj ovih najvećeg broja turista Nijemaca. Recite nam kako oni reagiraju, vole oni ove naše, da ih nazovemo, specijalitete u boji? Prezadovoljni su i sada kad smo još to počeli miješati sa ovako u jednoj većoj načici, isto se
traži u svakom slučaju. Jako, jako su zadovoljni, vraćaju se i ono što ih zapravo oduševljava to je ta naša široka paleta, tako da ima za svakoga. Ko voli gorko, ko voli slatko, ko voli čokoladno, ko voli voćno, ko voli rakiju, znači za razne okuse proizvođača, jel? Potrošača. Gospođo Županić, recite na tko je zaslužan da se ovo sve proizvede? Evo vidimo ovdje lijepo, sve lijepo i šareno, ali tko to proizvodi? Proizvodimo, znači glavni, receptura dolazi iz moje glave. Ja sam inače magistrirala na području biotehnologije. Bavila sam se nekoliko godina nutricionizmom, diplomirala sam kod čovjeka koji je profesora Grbe, koji je najveći poznavatelj alkoholnih pića, magistrirala kod profesorice Pližote, tako da imam jedno dobro stručno znanje. Uz to imam jako puno svojih kolega koji mi isto tako puno, puno pomažu što se tiče i struke, i ideje, i nabave nekih vrhunskih supstanci koje je vrlo teško ovako laički proizvesti. U tome je naša tajna, jel? Sljedeća godina je, možemo već kazati, velika fešta u Berlinu. Hrvatska je zemlja partner, vaše osmo, ako Bog da, predstavljanje. Da li ćete izaći sa još većom paletom? Pa sigurno da ćemo. Još ćemo smisliti par stvari. Sada neka to bude tajna, ali naravno da ćemo se proširiti. Brend Al Caprone je prepoznatljiv. Svi ga znaju, dolaze nam mnogi naši obožavatelji, ne samo iz Grine Voha, nego i iz drugih sajmova po Berlinu i po Njemačkoj, tako da smo baš traženi ovdje. Tako da ćemo se u svakom slučaju proširiti i veselimo se našem sljedećem predstavljanju. Hvala vam puno i puno uspjeha. Hvala puno i vama.